Dobro jutro. Danas radimo fritatu sa špagetima i začinskim biljem. Za to nam je potrebno jaja, mljevena crvena paprika, lasat, špageti, origano, sjeckani peršin, majčina dušica, češnjak, maslac i sir i banac. Češnjak smo protisnuli, vlasac nasjeckali, a jaja razbili u zdjelu. Sada u lonac s vrelom posljednom vodom stavimo špagete i kuhamo ih po uputama na pakiranju. Za to vrijeme u zdjelu s razbijenim jajima dodamo začine, mljevenu crvenu papriku, majčinu dušicu, sjeckani peršin, origano, sjeckani vlasac, pjenjačom izmiješamo sastojke, potom umiješamo i naribani sir i banac. I pričekamo da se tijesto skuha. Špagete kuhane al dente odsjedili smo, primjestili u zdjelu i ostavili ih da se malo ohlade. Sada ih stavimo u zdjelu sa mješavinom jaja i začina. Izmiješamo sastojke. A u tavu, iznad vatre, dodamo maslac. Pričekamo da se rastopi. Potom u tavu dodamo i protisnuti češnjak. I čim počne puštati miris, na maslac i češnjak stavimo špagete sa jajima, poravnamo ih i iznad slabe vatre pečemo po prilici 2 minute. I kada su se jaja spekla s donje strane, prebacimo ih na vatrostalan tanjur i sve zajedno stavimo u pečnicu na 200 stupnjeva. I nakon po prilici 3 minute fritatu smo izvadili iz pečnice. Posipamo je sa svježe sjeckanim vlascem. I još vruću možemo narezati i poslužiti i uz nju preporučam bijelo vino grašivinu. I to je to. Dobar tek!